Osiguranje uvjeta za humaniji i bolji život, unapređenje pružanja socijalnih usluga i drugih oblika potpore socijalno ugroženim grupama samo su neki od ciljeva projekta primjena koncepta ljudske sigurnosti u cilju stabilizacije zajednice u Županiji 10, kojega 4 UN-ove agencije, IOM, UNDP, UNHCR i UNICEF, provode u suradnji sa ovdašnjom županijskom i općinskim vlastima te lokalnim organizacijama civilnog društva. Inicijalno na početku projekta je bilo da se samo u tri općine, znači Drvar, Glamoč i Bosansko Grahovo, formiraju mobilni timove. Međutim, kako smo na terenu vidjeli, velika je potreba i u Kupresu za ovom vrstom usluga, tako da smo se odlučili i ovdje formirati tim. Timove čini medicinska sestra, njegovateljica i vozač koji je kućni majstor i pruža razne vrste usluga građanima. Za preko 2.500 građana imamo socijalne karte i oko 1.200 usluga je pruženo već građanima u ove tri općine. Kupresu je ova pomoć više nego dobro došla, a najveću korist imat će krajnji korisnici. Povratnici koji se nalaze na samom prostoru općine Kupres i odnosno ovim udaljenim prigradskim naseljima koja su udaljena 20-30 km gdje nemamo organiziran, znači, niti prijevoz, niti zdravstvenu zaštitu. Već i sam posjet tim ljudima puno znači. Znači da nisu zaboravljeni ni ostavljeni. Inače, cijeli projekt primjene koncepta ljudske sigurnosti traje 3 godine i na razini cijele županije vrijedan je 2,5 milijuna dolara.